Na jutre rano bude bar zimno za slabim mrazom mestami, a po kotljinoh zritku molhu i molhu. Prez bude u glavnim slunečno i ceplejše u odnošenju na vovtorok. Bude dud slabi, abo umereni vitor. Ranča temperatura bude od 2 po 8, a najviša dnjova od 17 po 20 stupnji. Na štvarto grano bude žimno z ozmolhu mestami, a prezdenj slunečno i išće ceplejše z dnjovu temperaturu od 19 po 23 stupnji. I na pijatok bude slunečno i ceplo z ranjšu molhu i dnjovu temperaturu od 20 po 25 stupnji. Na sobotu i njedzelju bude švižejše z kratkotirvacim diždom mestami.